Ministarstvo unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona i ove godine tokom održavanja lokalnih izbora u Tuzlanskom kantonu poduzeli su sve mjere kako bi izbori prošli bez incidenta. Prema posljednjim podacima zaprimljene su 4 prijave kršenja javnog reda i mira. 2 u Čeliću, po jedna u Sapni i Živinicama. Tokom jučerašnjeg dana uprava policije imala jednu zadaću, znači dodatnu, a to je da osigura neometano odvijanje izbornog procesa, a shodno svemu adekvatno je odgovorila postavljenom zadatku. Naime, angažovano je bilo blizu 500 policijskih službenika, znači aktivno angažovano na osiguranju izbornog procesa. Tokom jučerašnjeg dana evidentirane su 4 prijave kršenja javnog reda i mira, konkretno znači na biračkim mjestima. U svim slučajima intervencijali su policijski službenici i prema prekršiocima slijede zakonom predviđene sankcije. Pored toga zaprimljen je određen broj prijava građana koji se na određen način mogu dovesti u vezu sa izbornim procesom. Po svim prijavama postupaju policijski službenici nadležnih policijskih uprava i policijskih stanica, te će znači biti poduzete sve mjere predviđene zakonom. Sve zaprimljene prijave dovode se u vezu sa izbornim procesom i po svim prijavama postupili su službenici policijskih uprava i policijskih stanica u Tuzlanskom kantonu. Također, policija je osiguravala i transport osjetljivog glasačkog materijala, istakla je Kapidžić.